Predrasuda je da se ovisnost događa nekom drugom. Udruga Nada pomaže roditeljima ovisnika, njihovim obiteljima, kao i samim ovisnicima da se lakše suoče sa problemom ovisnosti. Cilj rada naše udruge je međusobna komunikacija roditelja, razmjena iskustava, međusobna pomoć i suradnja u rješavanju problema. Za liječenje ovisnosti o drogama potreban je višerazinski pristup koji prihvaća ljude onakvi kakvi jesu. Dakle, bez predrasuda i osuđivanja. Treba im pružiti ljubav. Ovisnost uništava živote, razdvaja obitelji i šteti cijelom društvu. Rehabilitacija je prihvaćanje da u svom životu moraš nešto promijeniti. Sviđa mi se ovaj način predavanja zato što je sve opušteno i kao javne tribine i imamo dosta za naučiti, čuti njihove priče i baš saznat zašto to ne bi nikad trebali raditi i kakve su sve posljedice. Kao probat ću prvi put, neće mi ništa biti, ma drugi put, pa treći put, pa to preraste u ovisnost. Naša udruga redovito održava akcije čišćenja infektivnog otpada na poznatim lokacijama ili po dojavi građana. Time štitimo zdravlje naše djece koja bi se slučajnom uvodom mogla zaraziti. Ja mogu napraviti nešto, ti možeš napraviti nešto, ali zajedno možemo napraviti čuda.